Zahvaljujući internetu, mreži svih mreža, danas možemo nesmetano komunicirati, surađivati, obavljati posao na daljinu, istraživati, obrazovati se, kupovati online, te koristiti sadržaje na brojnim streaming platformama. U situaciji kada nemamo uspostavljene arhitekturne elemente sa svrhom optimizacije prometa, takozvane točke razmjene internetskog prometa, uspostavljaju se brojne nepotrebne veze. Podaci od ishodišta do odredišta putuju dužim putevima, što dovodi do usporavanja prijenosa i utječe na kvalitetu usluge. CIX zajedno sa stotinama sličnih točaka u svijetu čini nezaobilazan dio današnjeg interneta. Uspostavom točaka za razmjenu internetskog prometa izbjegavamo posrednike, omogućavamo da internetski paketi putuju brže i značajno se smanjuju i troškovi pružatelja internetskih usluga. Kroz CIX, Hrvatsko središte za razmjenu internetskog prometa, pružatelji internetskih usluga u Hrvatskoj ostvaruju sigurnu i učinkovitu razmjenu prometa. Dodatna stabilnost, veća otpornost i dostupnost osigurana je distribucijom CIX-a na 3 lokacije u 2 grada. CIX omogućava digitalnu suverenost i bolje iskustvo korištenja interneta. Već 25 godina u središtu hrvatskog interneta.